Nogometaši Rijeke u Albuferi odradili su prvi trening, s nama je pomoćni trener Veljko Miletić. Evo ukratko, šta vas očekuje ovaj tjedan priprema i kako su uvjeti? Pa evo, prvi trening danas ujutro, nakon jučerašnjeg dugog putovanja od 12 sati. Znači jedan aktivacijski trening, malo da se imaju više gibanja i kretanja, u smislu malo da sjete loptu i teren. Za sad prvi dojmovi dobri, hotel naravno ok, vrhunski, imali smo jučer kasno večeru, tako da hrani još ne mogu reći, ali se nadam najboljem. Teren je odličan. A naravno, koji svugdje na pripremama, kad dođemo ovako u mjesto imati znači, uredno spavanje, obroke, znači brušenje u svim stvarima, brušenje u taktičkim, u tehničkim detaljima, u kondicijskim, apsolutno svim aspektima koji zahtijevaju da bi mogli nastaviti naravno drugi dio prvenstva.